I evo, uspjeli smo, zahvaljujući nominaciji kroz europske projekte, dakle sve što vidite ovdje i sve što ne vidite, riječ je naravno o kompjuterskim sustavima koji stoje iza ovoga, posebnim kapligranjima, posebnim vezama. Sve je plaćeno 100% sredstvima Europske unije i mi smo kao granična policija već dugo vremena radimo na tome da od ovoga centra ne stvorimo samo formalni centar kako to predviđeno uredbom o Eurosuru za razmjenu informacija sa drugim nacionalnim koordinacijskim centrima, nego stvarni centar koji nam pruža situacijsku sliku da vidimo svaki, što se kaže, centimetar granice u realnom vremenu, da vidimo policajce gdje se nalaze u realnom vremenu i na koncu da vidimo gdje dolazi do eventualnih nezakonitih prelazaka državne granice, kako sve na kopnu, tako naravno i na moru. Također, koliko vidite ove crne točke, radi se o dnevno noćnim kamerama, njih imamo 2150 kamera. One se stavljaju na terenu, znači gdje nema mogućnosti da se vidi putem ovih kamera velikog dometa, znači stavljaju se na šumskim područjima i u pravilu kamere reagiraju na ovaj način, znači šalju sliku, reagiraju na pokret, šalju sliku najbliže policijskoj ophodnji koja se u tom trenutku nalazi. Kažem, ovo je jedna redovna situacija pomorskog prometa, kada je ljeto, onda su to tisuće ovdje plovila koje su istovremeno na moru i dakle ta situacijska slika je potpuno drukčija, mora se jako gledati i paziti da li su to objekti koji su došli bez kontrole, da li o kojim se objektima radi i tako. Naziva Orka, dakle, i tu su sad svi podaci u njezinoj poziciji, trenutno vrijeme, dakle podaci sa ISA sustava koji govore o njezinoj brzini kretanja, poziciji, općenito o svim podacima o plovilu. Naziv broda, pozicija radara koju je uhvatio i... Možeš te kameru sad usmjeriti. Znači da je propusnost teža, dajemo mu određenu zonu rizika. Ako se radi o vrlo propusnom terenu, o vjetru, o vodostaju rijeke i o nizu elemenata, ocjenjujemo zonu rizika za određeni dio granice.